Svoje vječno Željko Sabo, predsjednik gradskog vijeća grada Vukovara s izaslanstvom. Unutarnjih poslova Davora Božinovića. Josipa Šarića, izaslanika predsjednika Hrvatskog sabora Gordana Jandrokovića i saborskog zastupnika sa svojim suradnicima. Medveda, državnog tajnika u Ministarstvu hrvatskih branitelja. Glavnog ravnatelja Hrvatske policije Nikolu Milinu sa svim svojim suradnicima. Čelnicima ustrojstvenih jedinica. Redarstvenika Josipa Jovića na Plitvicama označio je neslužbeni početak Domovinskog rata. Boli, tuga, ali ujedno i ponos i ljubav prema svojoj domovini, ovim tragičnim događajem u Borovu selu još više povezala Hrvate u zajedništvo. Pod raznim suncima jedan brani moj, iz glana ćeš proći.